priča o dvije kolone, ali taj ko priča o dvije kolone sasvim sigurno ne misli ništa dobro. Treba biti jedna kolona, to je takav dan koji nas povezuje, gdje smo svi obvezni staviti i eventualne netrpeljivosti međusobne u drugi plan. To je dan kada se sjećamo žrtve Vukovara, simbola hrvatske slobode i hrvatskog otpora, i očekujem da ćemo svi tamo biti zajedno. Pozvao sam i na kraju sjednice Sabora sve saborske zastupnice i zastupnike da dođu u Vukovar i u Škabrnju, oni koji će ići tamo, tako da ne vjerujem da će biti bilo kakve stvari koja bi narušila dostojanstvo tog dana. Dakle, sad ste pitali predsjednika Sabora o neke dvije kolone. Ko govori o dvije kolone? Ko je izvor te teze? U čija je to teza? Mogu li ja znati, ako već pitate, čija je teza o dvije kolone? Ajde da čujemo sve. Ko govori o dvije kolone? Ja ne bi bio ko? Ima li ime i prezime taj koji govori o dvije kolone? Ma ko? Ima li ime i prezime? Čija je to teza? Ne znam čija je. A onda ništa, onda pitajte tog nepoznatog neka. Ja vas nisam pitao. Ma nerelevantna tema kompletno. Dakle, izmisli se u medijskom prostoru teza i onda vidite okolo i propitkujete nas o nepostojećoj tezi. Imate priopćenje koje je izašlo, čini mi se, u četvrtak. Ako se ja dobro sjećam, a sjećam se jako dobro, da nam cijeli proces sukladno zakonu vodi ko? Vlada. Ko vodi u ime vlade? Potpredsjednik i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Održao je sastanak na kojem su bili svi koji trebaju biti, dogovorili su program i protokol. Ja nisam dobio feedback od mog potpredsjednika vlade da postoji u tom programu pa barem fusnota od dvije kolone. Ja jednostavno to nisam čuo.